Poštovani gledatelji, pratite prvo ovo tjedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Bitcoin je ponovno preskočio $64.000 nakon boljeg no što se prognoziralo očitanja CPI inflacije u SAD-u, čemu je pak prethodio pad na 61K, potaknut pogoršanjem prilika na Bliskom istoku. A mi danas, između ostaloga, donosimo. Inflacija u SAD-u se hladi. Indeks potrošačkih cijena za 6. mjesec pao na 3,5% i pogurao kripto tržište. Spot BTC ETF-ovi ponovno zabilježili odljeve, a Strategy treći tjedan zaredom pauzirao kupnju Bitcoina. Clarity Act sve dalje od usvajanja. Šanse da zaživi ove godine pale na svega 33%. Robinhood Chain novi je kripto hit. Veliki igrači akumuliraju Cardanovu adu u količinama kakve nisu viđene više od 3 godine. Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A tjedan nije krenuo dobro. Vodeći kripto srušio se u ponedjeljak ispod $62.000 usred ponovne eskalacije odnosa SAD-a i Irana, pri čemu je američki predsjednik donio odluku o još jednom preuzimanju kontrole nad Hormuškim tjesnacem i to uz naknadu od 20% za sav teret, što je instantno podiglo cijene nafte. Ipak ono što ohrabruje je činjenica da je kripto tržište pokazalo znatno veću otpornost nego tijekom ranijih geopolitičkih šokova. Analitičari smatraju kako je najveći dio paničnih prodavatelja već napustio tržište, a usto su investitori čekali podatke o inflaciji u SAD-u prije zauzimanja jasnijih pozicija. I ovog puta stigle su dobre vijesti. Dapače, puno bolje no što su bila predviđanja. Američki indeks potrošačkih cijena ili CPI za 6. mjesec spustio se na godišnjoj razini na 3,5%, dok su prognoze bile 3,8%. Mjesec dana ranije CPI je iznosio čak 4,2%. Temeljni CPI, koji isključuje nestabilne kategorije energije i hrane, iznosio je 2,6% u odnosu na predviđanja od 2,9%. To je znatno smanjilo vjerojatnost potencijalnog povećanja kamatnih stopa Feda na sastanku FOMC-a krajem mjeseca, što je pozitivno za kripto tržište. Izgledi za povećanje su s 30% u svega nekoliko minuta pali na 13%. Dodatno treba podsjetiti da je upravo nakon posljednjeg pozitivnog CPI izvješća 10.6. Bitcoin u nekoliko dana skočio više od 10%. S te makro strane bitno je spomenuti da će danas i sutra pred Kongres izaći novi predsjednik federalnih rezervi Kevin Warsh i njegov bi nastup mogao dati dodatne naznake o smjeru monetarne politike uoči spomenutog srpanjskog sastanka FOMC-a. Posebno je to bitno u svjetlu nedavne izjave jednog od guvernera Feda, Christophera Wollera, da bi, ako inflacija ostane iznad ciljane razine središnje banke od 2%, federalne rezerve mogle krenuti agresivnijim putem. Drugim riječima, razmotriti povećanje kamatnih stopa u bliskoj budućnosti, što je uplašilo kriptotrgovce. No, čini se da je sada, nakon objave CPI-a, raspoloženje puno bolje. Doduše, je li tome doista tako, moglo bi biti jasnije nakon zatvaranja burzi i današnjih rezultata američkih BTC spot ETF-ova. A oni su jučer, nakon prvog pozitivnog tjedna još od 5. mjeseca, ponovno zabilježili snažne odljeve od gotovo $425 milijuna. Inače, ovaj osmotjedni negativni niz bio je najduži otkako su fondovi počeli trgovati u prvom mjesecu 2024. Uz to, analitičari Glassnoda upozoravaju da je volumen trgovanja ETF-ovima pao čak 78% u odnosu na vrhunac ovog ciklusa. To pokazuje da je interes institucionalnih ulagača trenutno znatno slabiji nego početkom godine, te da će za novi snažniji rast biti potrebno ponovno uključivanje svježeg kapitala, koji je trenutno dobrim dijelom zainteresiraniji za umjetnu inteligenciju i dionice čipova. A onaj pak kapital koji je gotovo svaki tjedan ulazio u Bitcoin, sada je stao na kočnicu. Strategy već treći tjedan zaredom nije kupovao BTC, ali ovaj puta nije ni prodao. Da podsjetim, prošli je ponedjeljak kripto zajednicu pogodila vijest da je kompanija Michaela Saylora na tržište bacila 3588 bitcoina i inkasirala $216 milijuna.
No, umjesto novih akvizicija ili prodaja vodećeg kripta, Strategy se ovaj puta usredotočio na povećanje svojih novčanih rezervi putem prihoda od redovnih dionica. Konkretno, prikupljeno je $467 milijuna, čime je stanje USD rezervi poraslo na 3 milijarde dolara. Taj novčani jastuk sada je dovoljan za više od 20 mjeseci pokrića za dividende na povlaštene dionice, prije svega STRC ili Stretch, i kamate na dug. Spremnost tvrtke da koristi Bitcoin kao izvor likvidnosti za svoje novčane rezerve predstavlja preokret sellerove mantre kupi i nikad ne prodaje BTC, ali sve je više analitičara složno da je prelazak na dvosmjernu alokaciju kapitala u konačnici u najboljem interesu tvrtke i njezinih dioničara, a vrlo vjerojatno i kriptozajednice, jer to jača bilancu Strategy i čini kompaniju otpornijom na fluktuaciju cijene Bitcoina. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A veliku pažnju i ovog tjedna privlači Clarity. Dakle, ono što bi trebalo biti krovni kriptozakon u SAD-u. Izglasavanje u Senatu i dalje je vrlo neizvjesno, ili možda je bolje reći čak i sve manje izvjesno. Pokazuje to i raspoloženje na Polymarketu, na kojem su šanse da zakon bude usvojen ove godine pale na svega oko 33%. Jučer su čak bile mizernih 21%, a to nije dobro jer bi zakon, s obzirom na definiranje regulatornog okvira za digitalnu imovinu u SAD-u, sasvim sigurno snažno pomogao oživjeti tržište, pogotovo ono altcoina. A što se pak onog najvećeg alta tiče, i njemu je pomoglo današnje očitanje CPI inflacije i poslalo ga na $1870. Cijenu već standardno gura i Bitmain, dakle najveći Ethereum trezorac koji za razliku od Bitcoin pandana Strategy ne pauzira tjedno gomilanje. Ovaj su ponedjeljak iz Bitmaina izvijestili da su stekli 27.800 etera, podižući svoje udjele na preko 5,77 milijuna komada ili 4,8% ukupne ponude. Čelnik tvrtke Tom Lee ponovio je da očekuju da će ove godine postići svoj cilj držanja 5% ukupne ponude, unatoč nerealiziranom gubitku većem od $9 milijardi. Lee je također istaknuo uspješno pokretanje Robinhood Chaina kao bikovski katalizator za Ethereum. Jer Robinhood Chain koristi Ether kao izvorni token. Transakcijske naknade su denominirane u Etheru, baš kao i što 27 milijuna korisnika Robinhood aplikacije plaća kripto naknade denominirane u najvećem altu. Drugim riječima, svakodnevni korisnici počinju Ether doživljavati kao novac, kaže Lee. I doista, Robinhoodov Layer 2 blockchain novi je kripto hit. U samo se 2 tjedna od pokretanja uvrstio među 5 najvećih mreža prema volumenu trgovanja na decentraliziranim burzama.
Iako je dugoročna vizija, tokenizacija stvarne imovine i dionica, početni uspjeh ipak dolazi zahvaljujući meme coinima, a prvenstveno Cashcatu, koje navodno neke rane investitore koji su u taj vodeći Robinhoodov meme uložili 100 ili nekoliko stotina dolara učinio milijunašima. A oni pak koji su uložili u Cardanovu adu uglavnom su pod vodom. No prema podacima sentimenta naziru se neki dobri signali. Naime, veliki igrači apsorbiraju ponudu ADE s tržišta u količinama kako je mreža nije vidjela u posljednje 3,5 godine. Dok mali investitori masovno odbacuju svoje coine, novčanici koji drže između 100.000 i 100 milijuna ADE akumulirali su više od 25,6 milijardi tokena. To naravno ne jamči trenutni preokret cijene, ali akumulacija velikih kitova usred kapitulacije manjih vlasnika stvara jednu od najzdravijih tehničkih postavki koje je ADA pokazala ove godine. I za kraj, zanimljiva vijest stiže iz Južne Amerike. Bolivija ozbiljno razmatra uključivanje Tetherovog USDT-a u svoj nacionalni platni sustav zbog kroničnog nedostatka američkih dolara. Banke već nude usluge povezane sa stablecoinom, a sve više trgovina prihvaća USDT kao sredstvo plaćanja. A ako ovaj eksperiment uspije, mogao bi postati model i za druge zemlje koje se suočavaju s nestašicom strane valute i nestabilnim nacionalnim valutama. I bilo bi to sve za danas. S Bolivijom i Tetherom stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!